Mrežnica je rijeka od 100-tinjak slapova smještenih u svega 60 kilometara toka. Iako nije duga, mnogi je smatraju jednom od najljepših rijeka Hrvatske. Svojom zelenom bojom, bistrinom i skladom prirode spaja svijet krša i Panonije, stijene i sedru, ali i livade i šume. U zemlji bogatoj rijekama, Mrežnica se izdvaja po svom mirnom karakteru i prirodnoj očuvanosti. Dok su obale Jadrana sve više izgrađene i pretrpane turistima, rijeke u unutrašnjosti i dalje su oaza tišine, hladne vode i netaknute prirode. Cijeli njezin slijev vrlo je složen. Podzemne vode Mrežnice povezuju se s brojnim ponorima i izvorima u okolnom kršu. Postoje zapravo dvije Mrežnice, zapadna ili ogulinska te istočna, poznata i kao Kordunska. Njihovi se tokovi stapaju u jedinstvenu rijeku koja potom nastavlja prema sjeveru. Zagorska ili zapadna Mrežnica izvire ispod Velike Kapele, a izgradnjom hidroelektrane Gojak, njezin je prirodni tok kroz Oštarijsko polje preusmjeren u rijeku Dobru. Unatoč tome, istočna Mrežnica dovoljno je izdašna da nadoknadi izgubljenu vodu. Mrežnica izvire kod Slunja, a nakon 64 km toka ulijeva se u Koranu, u karlovačkom naselju Turnju. Prvih 13 km skriva se unutar vojnog poligona, pa je izvor nedostupan javnosti. Odande teče sjeverno, kroz brdoviti Kordun, usjecajući se duboko u Vapnenačku stijenu. U gornjem toku Mrežnica prolazi kroz uzak i sjenovit kanjon s čestim slapovima. To je njen divlji, teško pristupačan dio, gdje su očuvani naizvorni slapovi i netaknuta obala. Kod Tržačkog mosta kanjon se postupno širi. Rijeka postaje mirnija, a slapovi pravilniji, prepoznatljivog polukružnog oblika. Tu počinje njeno drugo lice, širi kanjon, pitom i tih, gdje Mrežnica postaje idealno mjesto za život i odmor. Kod sela Mrežnica, rijeka prima svoju najveću pritoku, Tounčicu. Na mjestu njihova spoja, kod slapa Sastavci, obnovljen je stari mlin i postavljena mala etnografska zbirka. Tu se vidi spoj dviju rijeka, ali i dvaju krajobraza, divljeg krškog i pitomog. Tounčica izvire u špilji ispod Male Kapele. Gornji dio njezina toka prolazi kroz uski, šumoviti kanjon, a niže teče mirnije i šire, s travom obraslim sedrenim barijerama. Pred samim ušćem poprima izgled prave krške rijeke s otocima, pličinama i gustom vodenom vegetacijom. Glavna prirodna posebnost Mrežnice je sedra. To je porozna stijena koja nastaje taloženjem kalcijeva karbonata iz bistre, vapnenačke vode. Sedra se taloži na vodenim mahovinama i travi, a s vremenom se sve pretvara u čvrstu stijenu. Sedra nastaje vrlo sporo, tijekom desetljeća, pa i stoljeća, dok se sitni mjehurići zraka, biljni ostaci i minerali vežu u poroznu masu koja neprestano raste. Njezin razvoj zahtijeva savršenu ravnotežu između vode, zraka, biljaka i mikroorganizama, pa se stvara samo u izuzetno čistim i netaknutim rijekama. Mrežnica je, uz Krku i Plitvička jezera, jedan od najljepših i najpotpunijih primjera aktivnog stvaranja sedre u Hrvatskoj. Sedra stvara prirodne barijere koje presjecaju tok rijeke, usporavaju je i tvore slapove te protočna jezera između njih. Upravo ta izmjena slapova i mirnih dijelova čini Mrežnicu izuzetno raznolikom i privlačnom. Sedrene se barijere stalno mijenjaju.
Kroz godine neke polako rastu, druge se urušavaju i potapaju. Trščaci usred rijeke često otkrivaju mjesta gdje se odmah ispod površine skriva stara, potopljena barijera i plitka obala. Rijeka doslovno ima dva lica. Jedno je živo i razigrano, puno slapova, i drugo mirno, s vodom koja se jedva pomiče. Taj ritam izmjene barijera i protočnih jezera daje joj izgled kakav imaju i Plitvička jezera ili Krka, ali u manjem i intimnijem obliku. Slapovi Mrežnice nisu osobito visoki, ali ih ima mnogo. Većina je široka i kaskadna, poput niza terasa prekrivenih travom i mahovinom. Iako nisu monumentalni poput Plitvičkih, slapovi su snažni i puni života. Na njima često rastu trska, šaš i vrbe pa izgledaju poput malih riječnih džungli. Nisu jednolični, svaki je drukčijeg oblika i strukture, s brojnim u dubinama i bazenčićima vode. Ispod površine skrivaju se prave male sedrene špilje i neravan, valovit podvodni krajolik. Najviši je Šušnjar, s oko 15 metara visine, a zatim Ivkovića slap s 8,5 metara. Tu su i Rončevića, Jagodića, Klarića, Rebića, Vitasov slap i mnogi drugi. Svaki od njih ima svoj oblik, zvuk i ritam vode. U srednjem toku slapovi su najljepši. Između njih su plitka, protočna jezera u kojima se ogledaju vrbe, gjohej i nisko raslinje. Zbog sedrenih barijera tok je rijeke usporen. Na pojedinim dionicama voda gotovo stoji, a površinu prekrivaju lokvanj, trska i šaš. Ljeti rubove vode obrastaju močvarne biljke poput vrbice, čije ružičaste cvjetove obilaze leptiri i pčele u stalnom šarenom plesu nad rijekom. Uokolo se motaju patke, bezbrižno klizeći po površini i tražeći hranu među vodenim biljem. U proljeće se iz guste trske, kroz šum slapova, probija hrapav pjev trstenjaka, male, ali glasne ptice koja svoje gnijezdo skriva upravo među stabljikama trske. Takvi dijelovi podsjećaju na male močvare, mirne, ali hladne, s bogatim životom pod vodom. U vodi rastu guste nakupine alga i mahovina, a među njima se kriju ribe, rakovi i kukci. Na obali se sunčaju barski kornjače, a zmije ribarice vise s grana i strpljivo čekaju svoj plijen. U rano ljeto, iznad vode lebde stotine plavih i zelenih vretenaca, stvarajući prizore koji izgledaju gotovo nestvarno. U plićacima se često može vidjeti potočna mrena kako mirno pretražuje dno u potrazi za hranom, ne bojeći se puno čak ni ljudi. Nije rijedak ni grgeć, tipičan grabežljivac naših voda, koji vrejba plijeni sjene sedrenih stijena ili među gustim vodenim biljem, savršeno uklopljen u zelene tonove rijeke. Boja vode jedna je od najprepoznatljivijih osobina Mrežnice. Zelena boja nastaje od odbljeska šuma i kanjona, ali i od mikroskopskih alga koje rastu u toplim mjesecima. Ljeti je voda zelena i topla uz površinu, a hladna i tamna u dubinama. Njezine se nijanse mijenjaju od tirkizne do duboke smaragdne, ovisno o svjetlu i godišnjem dobu. Mrežnica se kroz godinu neprestano mijenja. Zimi se pretvara u tiho kraljevstvo leda i snijega, s plavozelenim nijansama i slapovima okovanim sigama.
Za jakih zima dijelovi Mrežnice znaju se potpuno zalediti, osobito sporotekući dijelovi, čak i rubovi slapova. Tada rijeka postaje prava zimska čarolija, kristalna, tiha i gotovo nepomična. U proljeće rijeka buja i postaje silovita, prekrivajući slapove sitkastim tonovima i mutnim prskanjem. Kad se bujice smire, Mrežnica i okolni krajolik sada bujaju zelenilom. Sve odjekuje pjevom ptica, livade se pretvaraju u šarene tepihe cvijeća, a život uz rijeku tada je na svom vrhuncu. Ljeti se smiruje, bistra i zelena, dok jesen pretvara kanjon u prizor toplih boja, zlatnih, bakrenih i crvenih, koji se zrcale na površini vode. Lišće s okolnih stabala lagano pada na vodu, a rijeka ga polako nosi nizvodno kao tepih. Slapovi tada izgledaju poput tekućih zlatnih kristala, dok se u vodi preslikavaju predivne, tople jesenske boje. Na mnogim mjestima rijeka je dublja nego što se čini. Podvodni svijet Mrežnice skriven je i iznenađujuće raznolik. Na većim dubinama dno je od sitnog sedrenog pijeska. Mjestimice leže potopljena stabla, prekrivena slojem sedre koja ih čuva od propadanja poput kamenih mumija. Uz samo dno na tim većim dubinama voda je hladna, a ovdje mogu zaroniti samo iskusni ronioci. Ispod i unutar slapova krije se svijet koji je oku gotovo nevidljiv. Koliko je slap visok, toliko je obično i dubok. Zapjenjena voda probija se u dubinu, stvarajući vrtlog mjehurića zraka i vode koji neprestano kipti. Ovo su opasna mjesta, s jakim vrtlozima i nepredvidivim strujama koje mogu povući svakoga tko im se previše približi. Snaga vode neprestano udara o dno i samu sedrenu barijeru, polako je dubi i oblikuje. Tako nastaje neravan reljef dna, s dubinama, tunelima i malim špiljama koje čine podvodni svijet slapova Mrežnice posebno zanimljivim i živim. Pliće dijelove rijeke ispunjava prava džungla vodenog bilja. Guste nakupine stabljika i listova koje se uzdižu od dna pa sve do površine, potpuno prožimajući vodu i stvarajući sklonište brojnim ribama i kukcima. Kanjon Mrežnice obrastao je gustom vegetacijom, unatoč strmini i krševitosti. U samu vodu rastu grabovi, gjohe i vrbe, čije krošnje stvaraju hlad i skrivaju brojne biljke koje obale pretvaraju u zelene vrtove. Između stijena i pukotina niču paprati i cvjetnice, a mahovine prekrivaju vlažne stijene i sedrene blokove, dajući cijelom krajoliku meku, gotovo tropsku nijansu. No, na mjestima, litice su gotovo okomite i gole. Na mirnim dijelovima rijeke, unutar kanjona, oblikovale su se male naplavne ravnice poznate pod imenom luke. To su plodne livade i šumarci koji se povremeno plave, a danas su obrasli šaševima, johama i vrbama. Neke luke još se koriste kao košanice ili pašnjaci za domaće životinje. Ljudi su oduvijek koristili darove Mrežnice, ribu, plodnu zemlju i vodu, dok njezina ljepota, iako prisutna, u taj vremena bila tek sporedna potreba u borbi za svakodnevni život. Snagu rijeke ljudi su nekad koristili za pokretanje mlinova u kojima se mljelo žito. Gotovo na svakom većem slapu stajala je barem jedna vodenica, a često dvije, svaka na svojoj obali, dijeleći snagu vode i trud svojih mlinara.
Mlinarstvo je bilo važan dio života uz Mrežnicu. Mlinovi su radili po potrebi, pokretani snagom vode i zajedničkim radom više obitelji. Nakon Drugog svjetskog rata, većina ih je napuštena, a danas su od njih ostali tek zidovi i pokoji obnovljeni kotač. Nekada su ljudi rijeku koristili i za prijevoz drva i robe, pomoću drvenih čamaca ravnog dna lagja. Danas se na modernim čamcima plovi iz rekreacije, najčešće ljeti, kad je voda najugodnija. Veslanje po Mrežnici jedan je od najboljih načina da se doživi njezina tišina i ritam. U kanjonu se čuju samo vesla i povremeni šum slapova. Iako duboka, rijeka je mirna i sigurna, no slapove treba prelaziti oprezno. Dovoljan je samo trenutak nepažnje da se završi u zapjenjenom grotu slapova. Višednevno veslanje niz Mrežnicu prava je mala avantura, doživljaj koji spaja prijatelje i obitelji u zajedničkom istraživanju rijeke. Spavanje uz vodu, jutarnja magla nad slapovima i osjećaj potpunog mira čine to iskustvo jedinstvenim. Nedostatak signala za mobitele ovdje postaje prednost. Rijetka prilika da se čovjek odvoji od civilizacije, uspori i prihvati prirodu takvu kakva jest. To je prava mala meditacija u pokretu, ritam vesla i vode koji briše sve brige svakodnevice. U donjem toku Mrežnica protječe kroz pitomiji kraj, gdje se uz obale smještaju naselja poput Zvečaja, Generalskog Stola i Belavića. Ovdje rijeka poprima mirniji karakter i postaje omiljeno izletište. Na njezinim obalama nastala su najpoznatija kupališta i rekreacijske zone, gdje ljeti dolaze cijele obitelji tražeći osvježenje i mir. Voda je dovoljno bistra i čista za kupanje, a dionice između slapova idealne su za plivanje i lagano veslanje. Skokovi s barijera u duboka zelena jezerca dio su ljetne svakodnevice. Skakati se može iz drvenih platformi na vodi ili sužeta obješenog o stablo. Svatko tu traži priliku da pokaže svoje vještine i hrabrost. Mrežnica je i raj za ribolovce. U njezinim bistrim vodama žive klen, štuka i podust, a ribolov iz kanua prava je mala pustolovina. Vrebanje štuke u tišini, skriven među trskom, nije samo lov, to je i svojevrsna terapija u žurbanom i kaotičnom tehnološkom svijetu. To je trenutak potpunog mira, nadmudrivanje s prirodom i nagrada u samom doživljaju, ne u ulovu, jer pravi ribolov završava vraćanjem ribe tamo gdje i pripada, natrag u zelenu, živu vodu Mrežnice. Ljeti se temperatura vode kreće između 20 i 27 stupnjeva, ovisno o razini i dotoku iz hladnih izvora, pa je rijeka ugodna i za duže kupanje. Uz obale se mogu vidjeti kampovi, kanui i mala sidrišta, a navečer se čuje samo žubor slapova i tihi žamor ljudi koji su došli uživati u prirodi. Posljednjih godina Mrežnica postaje i važan turistički resurs. Organiziraju se vođene ture kanuima, na kajaku i rafting izleti koji posjetiteljima omogućuju da na siguran način dožive slapove, jezera i kanjone iz sasvim nove perspektive. Uz obale su niknule brojne vikendice i male turističke zone, a uz njih i čitava flota čamaca, molića i kanua. No, ljudska prisutnost ima i svoju cijenu. Na mnogim mjestima bespravna gradnja, betoniranje i otpad narušili su prirodni izgled obale. Neki dijelovi rijeke pretvaraju se u privatne posjede, a pristup vodi sve je teži. Zato se već godinama spominje ideja o zaštiti,
proglašenje Mrežnice parkom prirode ili regionalnim parkom. Takav status bi pomogao očuvati njezinu bistru vodu, sedrene barijere te biljni i životinski svijet koji ovisi o njima. Unatoč svemu, Mrežnica i dalje zadržava svoj prirodni karakter. U proljeće ponovno oživi, voda raste, slapovi bujaju, a uz obale se okupljaju patke i druge ptice. U plićacima se mrijeste ribe, a na sedrenim barijerama i dalje se stvara novi sloj sedre, dokaz da rijeka živi svojim prirodnim ritmom, unatoč svemu što se oko nje mijenja. Mrežnica je rijeka koja pokazuje svu raznolikost hrvatskog krša. Od svojih sedrenih barijera i slapova do mirnih, zelenih jezera i močvarnih dijelova, ona je primjer kako priroda stvara sklad u stalnoj promjeni. To je rijeka s dvama licima, divlja i mirna, hladna i topla, pristupačna, ali još uvijek tajanstvena. Mrežnica nije samo pejsaž. Ona je živi sustav, dom brojnim biljkama i životinjama i prostor u kojem čovjek još uvijek može osjetiti ono što je priroda bila prije nego što smo je počeli mijenjati. Zato Mrežnica nije samo rijeka od 100 slapova. Ona je rijeka koja spaja sve, vodu, kamen i zelenilo i pokazuje koliko su naše rijeke vrijedne i osjetljive. Ako ih sačuvamo, one će zauvijek ostati ono što su danas, čista, zelena srca hrvatske prirode.